Prije više od 3 godine ovdje iz Riječkog Korza sam najavio da ako me izaberete u Hrvatski sabor, borit ću se za slobodu i dostojanstvo svakog građanina Republike Hrvatske. To sam i činio. Pozivao sam na otpor protiv pandemijske interesne skupine od onog našeg prvog festivala veličanstvenog slobode na Trgu Bana Jelačića, a onda kroz Mostov nacionalni projekt skupljanja potpisa protiv stožerokracije koji sam vodio i kroz koji smo skupili više od 430.000 potpisa potpore naših građana. Borio sam se za zaštitu naših obitelji, za učitelje, promovirao sam sport i zdravi način života. Govorio sam o važnosti očuvanja hrvatske poljoprivrede, stao sam u zaštitu naših stočara, hrvatskih pčelara, protiv uvoznog lobija i te mafije. I sada ulazim u političku borbu za Hrvatski sabor. S druge strane imam globaliste, HDZ-a i Možemo i njihovih satelita, koji će utući ogroman novac ovdje u mojoj 8. izbornoj jedinici za našu Istru, za moju Rijeku, za otoke, ne bi li poslali što više svojih poslušnika u Hrvatski sabor. Plaćaju ih globalisti, moćnici, različite interesne skupine koje stoje iza njih, a svatko služi onome koga plaća. Iza mene nema takvih ljudi sjena, iza mene jedino hrvatski narod. I zato vas pozivam, stanite mi uz bok, budite moj vjetar u leđa, podržite financijski moju političku borbu za Hrvatski sabor da budem vaš glas i da se zalažem za sve one vrednote u koje i vi isto tako vjerujete. Jer zapamtite, svatko služi onome koga plaća, a mene plaća jedino hrvatski narod i ja služim jedino hrvatskom narodu.